James Allen, 3. kolovoza. Stupanje u beskonačno nije obična teorija ili ideja, nego ključno iskustvo do kojeg dolazimo revnim prakticiranjem unutarnjeg pročišćenja. Kad tijelo potpuno prestanemo poistovjećivati sa stvarnim čovjekom, kad sve želje i žudnje potpuno pokorimo i temeljito pročistimo, a sve emocije smirimo i umirimo, kad prestanu sve umne oscilacije i uspostavi se savršena ravnoteža, tad i jedino tad svijest se sjedinjuje s beskonačnim, a zajamčeni su nam djetinja mudrost i dubinski mir. Zbog mračnih životnih problema ljudi počnu sjedjeti i klonu duhom, a na kraju umiru ostavljajući ih neriješenima jer obuzeti ograničenjima osobnosti ne vide izlaz iz njezine tame. Nastojeći sačuvati svoj osobni život, čovjek se odriče onog većeg, bezličnog života istine. Prijanjajući uz prolazno, zatvara se u spoznaji vječnog. Sepstvo i zabluda jedno su te isto.